29. listopada rano ujutro zauvijek nas je napustio proslavljeni nogometaš, omiljeni i nezaboravni plavi devet Slaven Zambata. Komemoracija za najuži krug obitelji i bivših suigrača preminule legende održana je u njegovom GNK Dinamu. Predsjednik kluba prisjetio se jednoga od najpopularnijih kapetana i osvajača najvećeg trofeja u Dinamovoj povijesti, izrazivši sućut njegovim bližnjima u ime plave obitelji. Dinamo je u svojoj nogometnoj povijesti imao dosta velikih igrača koji su nosili taj broj 9. Spomenimo se Dražena Jerkovića, Franje Mare Velpla, Avgusta Lešnika Belog i dakako Slavena Zambate. Zambata je pripadao toj grupi, ne samo pripadao, nego je bio jedan od najboljih. Eto, smrt ne bira ni vrijeme ni mjesto, došla je iznenada. Moramo se s tim pomiriti, jer Slaven Zambata je sigurno uradio puno stvari koje ćemo se rado sjećati. Moram priznat da Zambata nije samo bio obljubljen i veliki igrač i častan čovjek i miljenik naših navijača, bio je pozvan izvan granica naše domovine. Bio je jedan od najpoznatijih kapetana legendarne generacije koju mi zovemo generacija 67, koja je te godine osvojila kup velesajamskih gradova, što je danas UEFA Liga, odnosno Evropska Liga. To je, dragi prijatelji, najveći trofej u Dinamovoj povijesti. Tu generaciju, tu ekipu kao kapetan predvodio je Nenad Maši Zambata. I zasigurno će zlatnim slovima biti upisan i on i ta generacija u povjesnicu Dinama. Moj zadnji razgovor sa Slavenom prije par mjeseci bio je uobičajen, iskren i otvoren. Puno mi je pričao kao rođeni Sinjanin o svom kraju i o svom Sinju kojeg je jako, jako volio. Međutim, Slaven mi je rekao, Zagreb je moj grad. Tu sam proveo najbolje godine života i Dinamo je moja druga obitelj. Dinamo je ponosan na svog člana i dugo će držati u sjećanju sve ono što je Dinamo napravio. Dragi Slavene, s Bogom, i ostaćeš u trajnoj uspomeni i sjećanju koja se nikada neće izbrisati. Toplo i emocionalno u ime generacije 67. govorio je i njegov čuveni suigrač, dodajući kako je siguran da ga na nekoj nebeskoj livadi čeka dobro društvo modrih da zaigraju na dva mala gola. Opraštajući se od prijatelja, suigrača, kapetana i vjenčanog kuma, u ime moje obitelji, moje osobno i generacije koje je predvodio, izražavam iskrenu sućut njegove obitelji. U muku sobe, eto, slušao sam i saznao vijest da je Zambi preminuo. A samo 20 dana prije toga, eto, vodili smo jedan topao razgovor o svakodnevnici, o našim obiteljima, o problemima koja nam pravi trenutačna epidemija. I kao što uvijek, znao je žuriti, i ovaj put je prekinuo razgovor riječima: Kraso, žurim, imam posla, ali molim te, pozovi naše suigrače i pozdravi ih u moje ime.
Telefoni su zvonili neprestano. Iz Sinja, iz Splita, Šibenika, Smiljevaca, iz Slavonije. I slušao sam samo riječi utjehe i riječi sućuti. No jedan poziv osobito me dojmio. Bio je to poziv iz Buja, gospodina Miloša, velikog prijatelja Dinama, naše generacije, a osobito Zambija. I tom prigodom on reče, srca nam i duše plaču zbog gubitka takvog nogometnog i ljudskog velikana. Izrazite sućut svima koji su bili bliski njemu s napomenom da je on predvodnik vaše generacije i generacija bila svih ovih 50 godina neugasla luč koja nas je vezala za plavu boju Maksimirskog kluba. Nada, kaže, pomalo slabi, a još uvijek razmišljamo, mislimo, očekujemo da će neka nova Dinamova mladost jednom, kaže, poći stazom vašeg uspjeha. Posljednji pozdrav upućen je i u ime naše krovne nogometne organizacije. Dopustite mi prije svega da izrazim, prenesem sućut najveće sportske organizacije u Hrvatskoj, koje je na čelu Hrvatski nogometni savez, sa svojim predsjednikom Davorom Šukerom i svih ostalih 1450 klubova koji zajednički djeluju u sportskoj aktivnosti toliko popularnoj ne samo u Hrvatskoj, nego u čitavom svijetu, nama, dragi, nogomet. Također, prenosim izraze sućuti u ime izbornika i svih članova reprezentacije, isto tako izbornika i svih članova naše U21 reprezentacije, koje će sljedećih dana ponovo nositi glas Hrvatske i predstavljati ne samo šport Hrvatske, nego i Republiku Hrvatsku u europskim natjecanjima. Dakle, predstavljat će jednu zemlju ne veliku po površini, ne brojnu sa mnogo miliona stanovnika, ali svakako izuzetno uspješnu. To je organizacija koja je pripadao i naš Slaven Zambata, jedan od najistaknutijih njezinih članova, koji se istakao svojim ponašanjem, uzoritim ponašanjem, a dakako i svojom sportskom aktivnošću. Mi se opraštamo od Slavena, ali on ostaje u našoj trajnoj uspomeni kao igrač, kao uzorita osoba. Predmijevam i uvjeren sam da smo duboko svi tužni, ne samo mi koji smo ovdje, nego i mnogi, mnogi oni koji nisu ovdje u prilici, a bit će s nama i poslije podne na sprovodu, ali smo ponosni što smo imali takvog člana i prijatelja. Zambi, počivaj u miru.